Svi studenti koji su ispunili uslove konkursa dobili su stipendiju. Tako su stipendije dodijeljene za 239 studenata koji su danas potpisali ugovore. Prigodnim govorom u uvodu se prisutnima obratio načelnik općine Hasan Ajkunić te pomoćnik načelnika za privredu, društvene djelatnosti i opću upravu Haris Haznadarević. Stipendije su prvi put dodijeljene i učenicima bugojanskih srednjih škola, a 12 učenika je ispunilo uslove i potpisalo danas ugovore. O značaju potpisanih ugovora govore više načelnik Ajkunić i pomoćnik načelnika i ujedno predsjednik komisije za dodjelu stipendija Haznadarević. Na ovo sam ponosan kao načelnik, pogotovo što dolazim iz prosvjete i tu uvijek govori ulaganje u školu je nešto najbolje i mislim da na ovaj način pokazujemo da naša djeca, ako ništa uče, znači od prošlih generacija, da ipak ne ostaje samo na srednjem obrazovanju, završavaju i visoko obrazovanje, pa hvala Bogu, evo stvaraju se uslovi i preduslovi, kompletan sistem od države, od entiteta, kantona pa i lokalne zajednice, znači prave se programi kako ove mlade ljude što prije, znači povući nakon završetka fakulteta da dođu do svog posla. Ovdje želim posebno da se naglasim da se zahvalim općinskom vijeću. Jedno veliko hvala, jer ovo za nas je već niz godina da svi studenti koji ispunjavaju uslove dobiju stipendiju. Ove godine znači imali smo 242 aplikacije, 239 studenta je dobilo koji ispunjavaju uslove, 3 studenta nisu, znači ispunili aplikaciju, ne zadovoljavaju kriterije javnog poziva, govorimo o visokom obrazovanju, evo svi su dobili, hvala Bogu, stipendiju. Najbitnije je kazati da ćemo ovu prvu stipendiju, dok malo ove račune, tekuće račune provjerimo, da vidimo da ne bude negdje grešaka, do petka isplatiti prvu, a ako Bog da, naredne 2 stipendije ćemo isplatiti u narednih 10 dana poslije ove prve stipendije. Bitno je i naglasiti da želimo do konca avgusta da isplatimo akademsku 23. 24. godinu i na kraju želim se zahvaliti prije svega studentima, roditeljima na jednom upornom, jer ovo je samo dio onoga što općinsko vijeće daje i općina što daje našim studentima, ali ipak najveći teret snoše naše porodice, naši roditelji. Nešto novo što smo uradili, znači mašinstvo se vraća na područje lokalne zajednice jednim velikim zamahom. Želimo znači da deficitarna zanimanja, mašinske struke ili druga zanimanja na neki način pomognemo u srednjem obrazovanju. Evo, hvala Bogu, mi smo izašli ove godine sa pozivom 20 stipendija da se dodijeli, prijavilo se 14 aplikacija, 12 imamo srednjoškolaca i ulazimo u jednu priču ako Bogu da pomalo stipendiramo i pomognemo naše srednje obrazovanje za onu djecu koja će ako Bogu da sutra ponovno, znači vrlo brzo, koji možda neće ići na fakultet, već ostati raditi i na neki način po uzoru, znači dobijanja posla odmah, znači praktični rad koji će obavljati u 3. i 4. godini, da će ostati na radnom mjestu, želimo da i to na neki način domestimo. Znači i ove godine Komisija za stipendije za dodjelu redovnim studentima 2023. i 2024. godine je predložila, a u suglasnost načelnika, općinsko vijeće usvojilo odluku da se svi studenti koji ispunjavaju uslove i ove godine dobiju stipendije. Ukupno na zahtjev služba je prihvatila 242 zahtjeva, od kojih je ukupno ispunjavalo uslove 239 studenata. Iznos stipendije je znači 151 KM, međutim među ovim studentima imamo i 15 studenata koji su iz deficitarnog zanimanja, iznos njihove stipendije je 200 KM. Samim ovim činom općina dokazuje da svake godine ulaže u obrazovanje mladih i pomoći pri njihovom studiranju. Ja se nadam da će da i narednim godinama općina Bugojno stipendirati veliki broj studenata, pošto je ova godina prvi put da učenici apliciraju na mjesečne stipendije, nadam se da će da i dogodine veći broj studenata, odnosno učenika, dobiti učeničke stipendije. Po uzoru na općinu Bugojno i općina Travnik i ove godine znači prihvatila sve zahtjeve studenata i sve jednu aplikaciju, odnosno svi uslovi, studenti koji ispunjavaju uslove su dobili stipendiju. Čestitam svim dobitnicima stipendije, da je ako Bog da utroši, da ako Bog da što prije ako Bog da dođu sa diplomom u naš grad.
Da će im stipendije biti značajna podrška u njihovom daljem školovanju, istakli su neki od studenata i srednjoškolaca stipendista. To je Adnan Karašin, studiram Fakultet islamskih nauka u Sarajevu i druga sam godina, student druge godine. A definitivno ogromna podrška meni kao studentu od općine da dobijem ovu stipendiju, a i vjerujem svim studentima koji su aplicirali. Ja sam Fatima Karadža, studentica sam farmacije, 4. godina. Studiram u Travniku i eto, redovan sam student. Prve godine primam stipendiju, naravno zahvalna sam i općini Bugojnoj, načelniku Hasanu Ajkunić, tako da pomaže naravno svima, kako nama studentima, tako i roditeljima. Panđo Emelin, Koji si razred? 3. srednji maturant. Koji smjer? Koja škola? Elektroinstalater, srednja stručna škola. Za mene to znači, sada evo kako su nam to dali, možda će nam malo i pomoći u vezi dalje kako sad završavamo i tako da će svi možda pomoći. Vama i vašim roditeljima. Tako je. Ja sam Ešarev Šarslan, imam 18 godina i učenik sam srednje tehničke škole. Koji razred? 3. Pa znači mnogo jer motiviše nas da se više trudimo, motiviše nas na bolji rad, da što više učimo, da što više smo zainteresovani u svoju struku i tako dalje. Stipendiranje studenata i srednjoškolaca, posebno kada su deficitarna zanimanja u pitanju, kako su na kraju naglasili načelnik Ajkunić i pomoćnik načelnika Haznadarević, bit će nastavljeno i u narednim godinama, jer obrazovani mladi ljudi su pokretačka snaga svakog društva, a ulaganje u njihovo obrazovanje sigurno doprinosi prosperitetu naše općine i države.